Evo, počela je opet nova priča o takozvanoj hrvatskoj decentralizaciji, koju evo često spominju svi političari pred izbore, kada počne kampanja, bilo za lokalne, bilo za izbore za mjesne odbore, evo sada i za predsjedničke. Bilo dobro čuti što predsjednik Republike misli o ovoj novom načinu kako Ministarstvo financija i Vlada Republike Hrvatske žele pokrenuti postupak financijske decentralizacije u Hrvatskoj. Osobno nemam ništa protiv povećanja standarda građana, ali moramo shvatiti da porezna reforma koja se na ovakav način provodi, s jedne strane, da tako kažem, fiktivno povećava standard građana. Ovdje u Slavoniji i Baranji to će biti na ove mizerne, najminimalnije plaće, negdje 20 do 30 kuna. I na osnovu tih 20 do 30 kuna građani Slavonije i Baranje će očigledno tijekom godine toliko uštediti da će moći ići na godinu na Sejšele, na ljetovanje, ali ne treba zaboraviti da ovdje u Slavoniji i Baranji jedva preživljavaju i slažu kraj s krajem. S druge strane, postoji ona druga Hrvatska u kojoj su te plaće daleko veće, gdje je taj prosjek plaća, posebno Zagreb, posebno Istra, posebno jedan dio Dalmacije, tu ne mislim na Dalmatinsku Zagoru, da će tamo to povećanje standarda imati određene, da tako kažem, povoljnije utjecaje. Dakle, ja nemam ništa protiv da se cjelokupna plaća oslobodi svih davanja. Međutim, ovakva priča i ovakvi modeli takozvanih mini poreznih reformi direktno utječu na stanje svih jedinica lokalne i regionalne samouprave, jer osnovni prihod u ovom trenutku jedinica lokalne i regionalne samouprave je upravo porez na dohodak. I ovim načinom Vlada Republike Hrvatske i ministar Lalovac postaju grobari lokalne i regionalne samouprave. Moram reći da je porezna reforma i sam sustav poreza se mora gledati kao jedan zakon spojenih posuda i da ne možete uzimati na jednoj strani ukoliko na drugoj strani taj dio koji će jedinice lokalne i regionalne samouprave izgubiti ne nadomjestite. Dakle, ono za čega se ja zalažem je cjelokupni sustav i nova reforma cjelokupne svih poreza. Tu ne treba zaboraviti da su glavni prihodi lokalne samouprave porez na dohodak, jedan dio poreza na promet nekretnina, ali ne treba zaboraviti da jedan veliki dio prihoda koji ide u državni proračun je porez na dobit, koji bi definitivno morao biti cjelokupni prihod jedinica lokalne samouprave. Drugi, jedan veliki dio prihoda je PDV, porez na dodanu vrijednost, i ako ga je već ova vlada povećavala za 2%, a postoje indicije da bi radi krpanja proračunskog deficita taj PDV mogao i dodatno skočiti i biti jedan od, i sada je već jedan od najvećih u Europskoj uniji, prije svega tu treba doći do raspodjele PDV-a, također na osnovu tamo gdje je stvoren, i jedan veliki dio tog PDV-a, ja bih rekao čak i 4%, trebao ići jedinicama lokalne samouprave. U ovom slučaju, dakle, ukoliko ne dođe do cjelokupne reforme poreznog sustava, mnoge jedinice lokalne samouprave, posebno u nerazvijenim dijelovima Hrvatske, jer ovo nije statistička podjela Hrvatske na dvije statističke regije, pa je grad Đakovo jednako razvijen kao i grad Zagreb, će moći zatvoriti
svoja vrata, svoje vrtiće, svoje škole. Neće više biti socijale, sporta, kulture, jer ne treba zaboraviti da grad Đakovo, ukoliko ovo stupi na snagu, na ovakav način, obzirom na visinu plaća i prosjek plaća u gradu Đakovu i Slavoniji, gubi negdje i do 5 miliona kuna godišnje na ovakva, ukoliko prođe ovakva porezna reforma. Ne treba zaboraviti da kroz ovaj sustav, dakle poreza na dohodak, iz poreza na dohodak se financiraju i decentralizirana sredstva i decentralizirane funkcije, kao što su na primjer školstvo i zdravstvo. Nedostatkom tih sredstava u ovom siromašnom dijelu Hrvatske definitivno će se do krajnjih granica sniziti standard i školstva i zdravstva, jer jednostavno ta sredstva, bez obzira što imamo Ministarstvo regionalnog razvoja, se neće moći nadoknaditi. Zbog toga jedino što u ovom trenutku je ovaj javni poziv i predsjedniku Republike, ali isto tako i Vladi Republike Hrvatske, da shvati ozbiljnost ove situacije, da shvati da jedinice lokalne samouprave i regionalne samouprave nisu dijelovi neke kvazi države, nego su sastavni dio Republike Hrvatske i ustroja Republike Hrvatske, da se porezna reforma ne može provoditi na ovakav način, nego da Hrvatskoj treba definitivno stvarna fiskalna decentralizacija i ravnomjerna podjela svih poreza i prema državi u užem smislu, ali isto tako i prema jedinicama lokalne i regionalne samouprave, počevši od poreza na dohodak, poreza na dobit, porez na promet nekretnina, uključujući i PDV. Mogu to pogledati i u susjednoj Bosni i Hercegovini, ne moraju ići dakle daleko. Mogu pogledati sve sustave, porezne sustave u Europskoj uniji. Uostalom, Hrvatska je potpisnik da će provesti, dakle danom ulaska u Europsku uniju, predpristupnim ugovorima, potpisala da će provesti fiskalnu decentralizaciju. Ukoliko se to ne desi, dakle, bez obzira i na rezanje plaća, jer gotovo sve jedinice lokalne samouprave u ovom siromašnom dijelu Hrvatske, dijelu Hrvatske koje je zaboravila Vlada Republike Hrvatske, su donijele odluku i o smanjenju plaća, donijele odluku o racionalizaciji svih vrsta. Jedino što će moći biti moguće nakon 1.1.2015. godine ili ranije, ako ova Vlada Republike Hrvatske uvede ovaj sustav, će biti zatvaranje vrata i poziv građanima, evo već sada, da za svaku pomoć, dakle za određene vrste socijalne pomoći, krenu u ministarstva i Vladu Republike Hrvatske, sportskim klubovima da se obrate ministru sporta, da za kilogram kruha jednokratnu pomoć idu direktno predsjedniku Milanoviću, predsjedniku Vlade, jer ovo što se sada dešava u Hrvatskoj je zakucavanje onog zadnjeg čavla na mrtvački sanduk lokalnoj samoupravi i regionalnoj samoupravi.